Haga, koje je vani preko 100, gradi novu crkvu. No, zatekli smo malo, ostaće ova koja je. Gospodine,
počivali u miru i u ime zavjeta koje ste upisali ili koje ćete upisati. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. Mario, Majko Kristova i Majko naša, sad možete sjesti. Hoće, ako neće svoj svome. Hoće, ako neće majka svojoj djeci. I fino vrijeme, svi ko znaju, nije. Jel se iko smrzo? Nije. Ne vidiš. Jel propao bio? Nije. Znači, sve naštima majka zarođena svojoj djeci. A ona bi bila ovdje tužna zajedno sa mnom, sa Darkom, Mišom, Radragom, kad bismo bili samo mi ovdje, kada vi ne bi došli. I vjerujem da ste mnogi ustali prije nego ja. A mene u 6 sati budio onaj sat jer kaže, ajde ustaje, vrijeme ustaje. Ja sam mislio danas do podne, rekao spavati, a onda kad neko poslali u podne, pitaj se na spavu, jesam te probudio, neko tamo ne osad ustao. Ali ostali ste, niste se pokajali. Jer susret s majkom, susret na mjestu gdje vas je ona dočekala prva, kada vas je vaša kuma ili kum, kao što je rekao naš propovjednik, donijeli ovdje da ovdje budete kršteni. Je velika stvar. Je radost. I to se obnavlja. To se ponavlja. Jedna definicija ljubavi kaže ovo. Ljubav je ono što čovjek želi da mu se ponovo desi. To je dobro, to je ljubav. I evo, neka nam se ovakav dan nevremenski, bit će kiše i snijega i sunca i svega toga, ali ono duhovno i ovo materijalno susreta događa što je moguće češće. Ja kao što smo čuli u današnjoj propovijedi, onaj čovjek koji se hrani duhovnom hranom, božanskom hranom, on zrači iz sebe i širi iz sebe ljubav prema čovjeku i ulazak u kraju se može ulazak u nebo. Zajedno, tamo gdje čeka naša majka sa svojim sinom. I mogu objaviti do sutra, ali ima nešto što moram još reći. Iću kratak. Rekao se hvala Bogu. Hvala našoj majci Mariji. Hvala ljudima, dobrim ljudima. Počeši od Luke koji to pokosi
jer ja ne smijem doći ovdje, ako je velika trava, uvijek će me smijat, a vidiš dokošeno je. Vena, vidiš, ona tu počisti, sredi, uredi. Jedna žena, odakle je odra? Iz Dubrovnika, vidite, nije mogla poslati tortu, jer kaže, to bi trebalo uspod čopu. Onda, jer da bi ostalo ništa. Ali onda je poslala nešto bijelo, lijepo, oltanjak. Iz Dubrovnika ponesi mami za rođendan u Sasinu. Evo, drago tebi, a posebno... Dakle, ta naša veza, to se tako kaže, kad neko ima vezu, prva ljubav je bila na Pelješcu, sada je bio kapelan, to je kuna Pelješka. A oni su bili, njen suprug je bio Franjo Herman, profesor tjelesnoga. Ona je bila trgovac. Onda smo organizirali 81. godine jednu izložbu i među 20 i koliko tih umjetnika, domaćih i poznatih svjetskih, našeg Franjevca, Frambroza, Testena, Celestina Medovića i tako da se ne nabrajam, bile su izložbe i od ove gospođe koja se zove Višnja Herman. I izgubila je posao, znate da sad ovi naši drugovi uručeni u plavu boju, pa sad u nedlju birajte, vi koji ste u Hrvatskoj, birajte koju stranu izaberete i zavraćate tu stranu. Zahvaljujući ovome Facebooku, jutros, pradrago, imate 10 uspomena koje ćete objaviti. Ja gledam sve i sasni. Nekad sam ja bilo CD i DVD, ali sad to na YouTube, Facebook, sve se objavi, to ide bez poteškoća, vi svi to u svijetu gledate, neki to s odobravanjem, a oni koji ne odobravaju isto prihvaćaju, jer lijepo je biti sasne i to je nešto najviše. Jutros jedna draga osoba za Veliku Gospu molila je, to je u Rijeci Vid Fest bio je, neka pjeva pjesmu Majci Božoj u Rožetu, tamo u župi gdje sam ja. Evo kaj dobro Bože. I ona je donijela matricu, to se zove matrica, glazba ide, ona pjeva uživo, ona sin svira violinu, a kćerka i ona pjevaju Hvala ti. Pa tamo sam i ja neki glumac, ako to pogledate, lajkate, možete slobodno, dakle, našoj nebeskoj majci, što su i naši župnici, tako, ti si stvarno župniku. Najprvi poslije ovih ratnih dana i sadašnji Frajivo. Hvala lipa, dakle, lijepo je da smo zajedno, možemo biti u cijelom svijetu, ali uvijek ostaje sasna u srcu. Takova gospođa vidjela je nakon, pred 3 godine, da ja postojim u Dubrovniku, mi smo daleko mjesto Rožat i ova župa, zove se Magdalena, lijepo ima ime Magdalena, da svijeta Magdalena. Daleko smo niti 12-13 km i kaže, ja sam izradio oltanek za vašu župu crkvu Sasni. Ona inače radi oltaneke za mnoge crkve u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Ovo je njen besplatni dar. A taj dar vrijedi jako puno. Eto, hvala ove gospođi Višnji Herman, hvala vama što ste ovako slušali. Hvala tebi župniče da ste to najavio, ja propogim. Nisam nikoga zaboravio jer sam rekao sve. Jedino ovako, onaj koji je najviše danas vrlo trošio, naša Milka, nije uzalo trošio. Jer mama kaže da će tebi hrane, pa ćeš ti moći još dugo, dugo zajedno sa svojim pjevačicama slaviti rođendane ovdje i po drugim mjestima. Još nešto da vam kažem. I rekao sam, ručak ima za sve, dovoljno. Nadam se da neće ništa ostati,
A nadam se da neću ja morati dodolijevati vode, jer sad kažu da ne smije biti, ne smije se to raditi. Ako je dobro, to sam ja. Ako ne valja, jel ti je Bilja? Bilja Franjiška, ona je jutro u 7 sati na lakatnu vatru, pa tako da znate, krivite nju i krivite moju mamu, jer ona je smjegla tamo pasa, njih vi krivite, a ja ću iza njih stati, pa će biti tako. Ima ića, ima pića, družite se, nemojte otići odmah, ostanite malo. Evo, to je to. Ali još šta? Nisam nikoga zaboravio, završio, pola je jedan. Dozvolite mi samo kratko nekoliko riječi, ne običavam to, ali ipak. Evo sad se nekako reče, iže drago, moja prva ljubav, moja prva župa, bila su to i teške lipa vremena. Tako Bogu hvala što me ove godine dovoljuje ovdje u Sasino da zajedno s vama Boga ljeta proslavi malu Gospu, hvala da kako izgledi. Ljudice, tebi što si me pozvao da prevodim ovo svijetno misto slavlje, hvala svima vama koji ste došli, podijeli rado znanošće svijetno misto slavlja. Kažu, kako rekao, prva župa, prva ljubav, ali ima i onaka, prvi se mačići uvod ubacaju. Ovoga, ja nisam, Bogu hvala, vas odbacio, ni bacio, evo, došao sam kad bila posjeta crkve, drago Bogu hvala, i danas sam došao. Pa koliko sam mogao primijeniti, barem iz susreta, sa ovo malo što sam vas prije mise sreo, niste ni vi mene odbacili. Lijepo smo se rukovali i pozdravili koliko smo stigli prije misija voda, to ćemo učiniti sada i nakon svetomisnog slavlja. Pozivam vas se ovom prigodom da ako vas put nanese na onaj mrkvački kraj, na vrate, na Kavorak, Cunarica, već nešto, tamo puno posla ima, ako Bog da i tamo bi trebale dvije crkve doživjeti, evo ovako nešto kao što je to ova ovdje u Sasini, biti obnovljene i staviti se u funkciju drugi, to je jako naporan put, ali evo i put oko svijeta ima svoj prvi korak, zato se evo sada zamoljam vas također da u svoje molitve uključite također i sve one koji će na bilo koji način pomoći i izgraditi dviju naših crkva u našoj škupi, crkve svijetog Ilije Proroka u Listovici, došetak obnove crkve svijetog Filipa Jakova Mrković grad, svima koji danas stavi imena, želim svetan i blagoslovin imena, a kako još jedno svima vam svetu i blagoslovinu svetovinu i ugodan ostatak dan. Hvala vam lijepo. Postavio sam ovo za kraj, ne zato što sam htio nego ostario. Sasina je dala puno svećenika. Zato u Sasinju i dolaze svećenici. Kad kažem svećenike, mislim na duhovna zvanja, znači uključujući i časne sestre. Jedan svećenik koji evo nije mogao doći ovdje do oltara, jer znao da će vam odužiti, ostaje ispred crkve. Taj svećenik je bio na dolasku svetoga oca pape Franje u Sarajevo. Papa ga je zagalio. Pa evo, Zvonko, hvala ti što si došao i što si dovezao svoje župljene ovdje u Sasinu, da tamo gdje ptice pjevaju i vi pjevate zajedno sa svima nama i slavite rođendan Gospin. Gospodin s vama. Naklonite se na blagoslov. Porodno blaženi djevice Marije, Bog je dobrostivo odkupio ljudski zbog. Nek ti vas obdari svojim blagoslovom. Amen. O Mariji ste primili začetnika života. Njezina zaštita neka vas vas da brani. Amen. Danas smo zajedno prosvjedili blagdan rođenja blažene djevice Marije. Ponesite sa sobom dare duhovni radosti i nagrada nebeski. Amen. I blagoslov Boga svemo.
ti se, presveti gospodine Isuse Hriste, odlijek u svim crkvama tvojim, koje su po cijelome svijetu, i blagosiljamo tebe, jer si svojim sve